Svatko si u Republici Hrvatskoj daje za pravo pljuvati po Hrvatskoj državi i dominantnim vrijednostima hrvatskog društva. Postoji u medijima, politici i civilnom sektoru sorta ljudi koja će kaditi svakoj protuhrvatskoj ideji, a nastojat će obezvrijediti sve što imalo ide u pravcu afirmacije hrvatskih interesa. Naravno da je konstruktivna kritika poželjna, a hrvatska svakodnevica je takva da daje obilje materijala za kritiku. No cilj ove kritike nije promjena na bolje, nego destrukcija, subverzija, pljuvanje i izrugivanje. Vidjela je žaba da potkivaju konja, pa je i ona digla nogu. Veleposlanica Republike Srbije u Republici Hrvatskoj, Jelena Milić, nekoliko je puta posljednjih mjeseci izazvala incidente u kojima je otvoreno provocirala većinsko mnijenje u našoj državi. Ova Vučićeva trbuhozborka ponovno je napala Marka Perkovića Thompsona. Smeta joj pjesma Ako ne znaš šta je bilo, koju ističe kao dokaz da se Hrvatska nije suočila sa svojim zločinima. Morbidno je kad veleposlanica Srbije govori o hrvatskim zločinima, s obzirom na to da dolazi iz zemlje koja je isplanirala i provela agresiju i genocid u Republici Hrvatskoj. No ništa se drugo ne može očekivati od predstavnika srpske države. Oni svoje zločine ne priznaju i negiraju. Njihovo beščašće ne poznaje granice, a laž im je prema priznanju Dobrice Ćosića najviše pomogla u njihovoj povijesti. Ipak, koliko god se ponašanje Jelene Milić moglo smatrati protivnim međunarodnom pravu, to jest Bečkoj konvenciji o diplomatskim odnosima koja zabranjuje miješanje u unutarnje stvari države primateljice, treba priznati da srbijanska veleposlanica ne odustaje od srbijanskih interesa, ma kakvi oni bili. Posve je suprotno ponašanje veleposlanika Republike Hrvatske u Srbiji, to jest u Beogradu. Tu Hrvatska, nažalost, nema sreće. Bivši veleposlanik Hrvatske u Srbiji, Željko Kuprešak, tako je svojedobno u razgovoru za Blic poručio, citiram ga: "Kad te Srbin zavoli, to je do kraja života." Ne znamo koga je to Srbin zavolio, ali znamo da je Kuprešak u istome razgovoru, hoteći se jako svidjeti Srbima, dodao, citiram: "Zagrepčani teško i rijetko prihvaćaju ljude. Ovdje u Beogradu situacija je posve drukčija. Nitko te ne gleda popreko i svi te odmah prihvate. I to je ono što je prelijepo. Dok u Zagrebu nije tako. Tamo se još uvijek zna tko je stari purger, tko je stari Zagrepčanin, zna se tko su Dalmatinci, tko su Slavonci, a tko Hercegovci. Niti osrednji oporbeni političar neće si dopustiti u inozemstvu hračkanje po vlastitoj državi, čak i ako se ne slaže sa trenutnom politikom vladajućih struktura ili pak po njezinom glavnom gradu, jer zna da se to jednostavno ne radi. Diplomatima su takvi uzusi još mnogo bolje poznati, ili bi barem trebali biti. No strasna belgradofilija očito je bila prejaka, poput kakve droge. Na stranu sad što Kuprešak laže. Naime, opće je poznato da u Beogradu postoji animozitet prema doseljenicima iz Crne Gore, tako da je njegova priča o tome kako Beograd sve prihvaća jednostavno lažna. U tankočutnim osjećajima prema Srbiji nije zaostajao niti njegov nasljednik Gordan Markotić, koji je svojedobno na dan domovinske zahvalnosti poslao upit u Ministarstvo vanjskih poslova sa pitanjem treba li udovoljiti želji Beograda da se na veleposlanstvima zastava spusti na pola koplja. Markotić, da su mu tako rekli u Ministarstvu vanjskih poslova, ne bi dakle imao ništa protiv da se u hrvatskom veleposlanstvu žaluje na dan obljetnice Oluje. Kako daleko od opisa idealnog ponašanja diplomata iz udžbenika o diplomaciji. I Kuprešak i Markotić morali su dobiti dostojnog nasljednika na svojoj poziciji u Beogradu. To je postao Hidajet Biščević, raniji jugoslavenski novinar i diplomat. Predsjednik Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini Tomislav Žigmanov izrijekom je svojedobno optužio Biščevića da od svoga dolaska na veleposlaničku funkciju još nije primio u audijenciju hrvatske predstavnike u Srbiji. A optužio ga je Žigmanov i za nešto mnogo ozbiljnije, za djelovanje protiv interesa hrvatske zajednice u Srbiji. Sve ovo pokazuje da hrvatska diplomacija i dalje adekvatno ne štiti hrvatske interese. Koji je razlog takve reakcije hrvatskog veleposlanstva u Srbiji na identitetski udar na Hrvate u Vojvodini, to možemo samo nagađati. No svakako ne treba smetnuti s uma da je Biščević svojedobno bio među ostalim i glavni tajnik Vijeća za regionalnu suradnju sa sjedištem u Sarajevu. Večernji list u srpnju 2008. tako je izvijestio: "Glavni tajnik Vijeća za regionalnu suradnju Hido Biščević nekoliko je mjeseci neformalni šef jugoistočne Europe sa sjedištem u Sarajevu." Ne znamo smatra li se Biščević i danas možda visokim predstavnikom jugoistočne Europe, pa ne bi kvario odnose sa bratskom Srbijom bilo kakvim talasanjem u susjednoj državi, no ono što znamo je činjenica da je Vijeće za regionalnu suradnju igralo svojedobno ključnu ulogu u provođenju takozvanog zapadno-balkanskog geopolitičkog projekta reintegracije prostora bivše Jugoslavije, koji je na sreću, barem za sada, propao ulaskom Hrvatske u Europsku uniju.
Hrvatska se i danas nalazi pred velikim geopolitičkim izazovima. Ona u današnjem vremenu tektonskih lomova geopolitičke scene treba proaktivno djelovati na vanjsko-političkom i sigurnosnom planu. Vrlo moguće teritorijalne koncesije Rusiji ohrabrile bi i djelovanje takozvanog srpskog sveta u hrvatskom okružju. Zato je ispravan potez sklapanja vojnog sporazuma s Albanijom i Kosovom. S druge strane vidimo stvaranje osovine Beograd, Banja Luka, Budimpešta. Hrvatska je navodno pokušala u tekst zaključaka Europskog vijeća učvrstiti formulaciju o tome da zabrinjavajući događaji u BiH i Srbiji prijete preljevanjem nestabilnosti na širu regiju takozvanog Zapadnog Balkana. No Mađarska je spriječila da bude to spomenuto kao stav, odnosno zajednički stav svih 27 država članica. Pitanje je kojim je dijelom i Republika Hrvatska sama kriva što se Budimpešta posljednjih godina okrenula prema Srbiji. Do sada je to manje bitno. Nakon sklapanja sporazuma sa albanskim faktorom, za Hrvatsku bi bilo poželjno da sličnu suradnju uspostavi i sa Bugarskom. Osim toga, potrebno je pozorno pratiti situaciju u Bosni i Hercegovini gdje bi, ako dođe do pokušaja uhićenja Milorada Dodika, moglo doći do političkih potresa i nasilja na ulicama. U eventualnom dogovoru velikih sila u ovom području Hrvatska mora osigurati rješavanje hrvatskog pitanja u susjednoj državi ili u najgorem slučaju da se ne pogorša sadašnja situacija. Umjesto pristajanja uz geopolitiku vezivanja uz takozvani Zapadni Balkan, Hrvatskoj treba iskorak na području Srednje Europe, konkretno u okviru inicijative Triju mora. Vođenje strateški inteligentne politike u vremenu raspada međunarodnog poretka predstavlja imperativ nacionalnog opstanka. Taj opstanak jako je ugrožen na planu demografije. Iz tiska je nedavno izašla nova knjiga Tade Jurića Suvremene migracije i opstanak nacije. Jurićev je zaključak da Hrvatska trenutačno nema ni migracijsku strategiju, ni strategiju integracije migranata. Uz to ne postoji ni vizija, ni strategija koja bi jasno, sustavno i dugoročno planirala kako uključiti imigrante u hrvatsko društvo s jedne strane, te pripremiti društvo za tektonske promjene s druge strane. Naime, useljavanje, kako svjedoči Hrvatska, najintenzivnije je u cijeloj Europskoj uniji u relativnom omjeru, te Hrvatska ima najliberalniji pristup useljavanju u cijeloj Europskoj uniji. Netom prije toga prethodilo je najintenzivnije iseljavanje iz jedne članice EU-a. Jurić ističe da ne treba olako odbaciti glasove opominjača poput demografa koji tvrde da će Hrvatska za 20 godina biti potpuno drugačija zemlja s potpuno drugačijim sastavom stanovništva. I čak je moguće da će zbog toga u nekim dijelovima vladati potpuno drugačiji običaji. Zar nam 800 no-go zona, to jest šerijatskih geta u Francuskoj, nije dovoljna opomena? Možemo uzeti i njemački primjer. Nakon završetka Drugog svjetskog rata njemačke su žene bile duboko traumatizirane masovnim silovanjima koje su počinili sovjetski vojnici. Danas se strah od silovanja ponovno vraća kao dio svakodnevne stvarnosti, osobito u Berlinu, a vlasti upozoravaju da situacija postaje sve opasnija. Prema najnovijim podacima berlinske policije, broj kaznenih djela silovanja značajno je porastao, a zabrinjavajuće je da sve više mladih Berlinaca sudjeluje u tim zločinima. Tijekom 2023. godine zabilježeno je 2056 slučajeva grupnog silovanja, dok je u 2024. taj broj porastao za čak 17,2%, dosegnuši ukupno 2410 slučajeva. Iznijela je šefica berlinske policije Barbara Slovik. Ali općenito, kriminal u Berlinu bilježi porast od 0,4% na godišnjoj razini. Iako njemački državljani čine većinu stanovništva, čak 43,9% kaznenih djela počinili su stranci. No u praksi bi taj postotak mogao biti i veći, jer se među njemačke državljane ubrajaju i mladi s turskim i arapskim podrijetlom koji unatoč državljanstvu često slabo govore njemački jezik. Osim silovanja, Berlin bilježi i zabrinjavajući porast ubojstava. U 2024. godini ubijeno je 117 osoba, što predstavlja povećanje od čak 51,9% u odnosu na prethodnu godinu. Posebno zabrinjava činjenica da je veliki broj tih zločina ostao nerješen. Policija je do sada identificirala samo 45,5% počinitelja. Zabilježen je nagli porast politički i vjerski motiviranih kaznenih djela za 169,3, odnosno 123,8%. Prema policijskim izvješćima taj porast povezan je sa napetostima i emocijama vezanim u sukobe na Bliskom istoku koje se prenose na migrantsku zajednicu u Berlinu. Što Hrvatsku očekuje na tom planu? U razgovoru za Večernji TV Jurić je nedavno rekao da će u Hrvatskoj 2050. godine živjeti 2,1 milijun Hrvata i 2,2 milijuna ljudi iz trećih zemalja. Dodao je da migracije utječu na demografsku sliku Hrvatske znatno više od prirodnog pada. Dakle, dojam u hrvatskom društvu je da se dogodila nekakva posebna kolektivna panika po pitanju rađanja. Međutim, Hrvatice rađaju podjednako zadnja 3 desetljeća.
Teza da je naša demografska slika ugrožena zbog prirodnog kretanja naprosto nije točna, kaže Jurić. Rađa se 1,5 djece po fertilnoj ženi u Hrvatskoj, isto kao i 90-ih, tako i danas. Dijagnoza najčešće kroz javni prostor nije dobro postavljena. Što se uopće dogodilo? Nije prirodni pad. Sigurno da je on dramatičan, ali se ne razlikuje od ostalih zemalja Europske unije. Mi, za razliku od većine zapadnih EU članica, odnosno svih, imamo uz prirodni pad i iseljavanje i zapravo je to prvi ključan faktor. Drugi ključan faktor je da više Hrvata nema iz Bosne i Hercegovine koji su popunjavali te demografske praznine, rekao je Jurić. Nakon što je Europska unija usisala 500 milijuna Hrvata, sada se u Hrvatsku želi do 2030. uvesti toliko stranaca, a dugoročno kroz 25 godina 2 milijuna. Naravno, ove se procjene temelje na sadašnjim trendovima. Vjerojatno je da će se s vremenom useljavanje smanjiti. No čak da se uzmu u obzir najmanje brojke o tome koliko će stranaca u Hrvatskoj živjeti, 500 milijuna, i to je golem broj u odnosu na broj domicilnog stanovništva. Jasno je da ovakvi demografski trendovi vode u propast hrvatske nacije i hrvatske države. Ovdje se nameću brojna pitanja. Masovne migracije opravdavaju se nedostatkom radne snage i nužnošću ekonomskog progresa. No jesmo li zaista spremni zbog religije ekonomskog progresa uništiti identitet nacije i države? Ili smo spremni i na slabiji ekonomski rast u nekom razdoblju, ali da se očuva identitet? Kakve su to nakazne europske politike koje su odustale od vlastite budućnosti time što ne promiču proživotne politike i demografsku obnovu, nego rješenje europskih problema vide nekontroliranim uvozom ljudi iz Afrike i Azije? Jurićeva knjiga je opomena da nas očekuje demografska katastrofa i da je 5 minuta do 12 za zaokret. Pitanje je ima li Jurića tko čuti ili smo se pomirili sa vlastitom propašću. Naznake propasti možemo u Europi vidjeti na svim područjima, pa tako i na području hrane. Henry Kissinger govorio je o važnosti kontrole nafte, ali i hrane, što moderni eugeničari posljednjih desetljeća čine kroz širenje genetski modificiranih usjeva po cijelom svijetu. Globalistički kuhari spremaju nam različite vrste specijaliteta. Crvi u prahu tako će uskoro biti dostupni u našim trgovinama kao sastojak hrane. Naime, prema novoj uredbi Europske komisije, proizvođači kruha, sireva i džemova mogu svojim proizvodima, između ostaloga, dodavati ličinke crva brašnara. Europska komisija izdala je uredbu kojom se dopušta dodavanje ličinke crva brašnara u prahu u brojne prehrambene proizvode. Riječ je o kruhu, kolačima, sirevima i džemovima. Svjetski ekonomski forum, kao što vrlo jasno stoji na njihovoj stranici, kao hranu budućnosti nudi nam upravo insekte, a sve zato da bi se spasila klima. Iako je Svjetski ekonomski forum vrlo jasno najavio da su kukci hrana budućnosti, legendarni faktograf nas je ne tako davno uvjeravao da su to laži teoretičara zavjere. Kad je odlučeno da brašno od zrikavaca ide u prodaju, isti tobožnji provjeritelj činjenica tvrdio je da to nije brašno od kukaca, nego samo brašno od jedne vrste kukaca, ni manje ni više. Danas se reklamiranje kukaca kao hrane postalo učestalo i u Republici Hrvatskoj. Pred koju je godinu u Jutarnjem listu objavljen članak pod naslovom "Biste li pojeli ljudsko meso?". Tvorac ideje o konzumaciji ljudskog mesa dr. Erik Carson smatra da je način borbe protiv klimatskih promjena i stvaranje održive proizvodnje hrane moguće samo ako konzumiramo ljudsko meso. Na početku jednog videa dr. Carson se šali kako jede ljudsko meso već neko vrijeme i još nije poludio. On tvrdi da bi se od ljudskih stanica moglo stvarati meso. Jedenje kukaca do nedavno je predstavljalo teoriju zavjere, pa je tako sada i kanibalizam u tome području. No razlika između teorije i prakse zavjere u pravilu je samo u proteku određenog vremena. To je novo normalno koje su nam zamislili globalistički ideolozi. U prodaji je nova knjiga Davora Dijanovića "Hrvatska, država koja se samo ukida". Kako jugoslavenski i velikosrpski mitovi i danas udaraju na sve nosive elemente hrvatskog identiteta, a duboka država razgrađuje hrvatsku državu. Kako kroz kulturu jugofilni i globalistički krugovi nameću svoje agende. Zašto je demografija ključ hrvatske budućnosti i kako je i kod nas krenula zamjena stanovništva? Kakvu vanjsku politiku Hrvatska treba voditi u geopolitički izazovnim vremenima? Narudžbe na broj 095 909 7746 ili na adresu elektroničke pošte. Sirijski kršćani zabrinuti su zbog nedavnog masakra civila u zapadnom dijelu zemlje. Napad je dominantno bio usmjeren na Alavite, predstavnike manjinskog ogranka islama kojemu pripada i bivši predsjednik Bašar al-Asad, ali ubijeno je i nekoliko sljedbenika Krista. To je izazvalo novu paniku među našim vjernicima, ponovno razmišljaju o odlasku iz zemlje, rekao je za Radio Vatikan fra Georg Sabe iz Alepa.
U slučaju Sirije, kršćani se u posljednjem pokolju možda mogu smatrati kolateralnim žrtvama, no nasilje nad kršćanima u svijetu je u stalnom porastu. Organizacija Open Doors u povodu Svjetskog dana sjećanja na žrtve nasilja zbog vjere prošle je godine istaknula da je nasilje nad kršćanima poraslo u 2023. godini. Prema indeksu koji organizacija objavljuje svake godine, tijekom proteklog desetljeća pojačali su se napadi, ali je usporeno njihovo širenje. Međutim, na godišnjoj razini stopa progona u posljednjoj godini u usporedbi s prethodnom godinom udostručila se, piše u ovome izvješću. U godinu dana zatvoreno ili srušeno 14.766 crkava, 7 puta više nego u istom razdoblju godinu dana ranije. Ukupno nasilje u 50 zemalja s najvećim nasiljem poraslo je za 7,7%. Na posljedku broj zemalja u kojima kršćani bivaju progonjeni u velikoj ili vrlo velikoj mjeri dosegao je rekordnu razinu. Porastao je sa 76 na 78 zemalja. U 13 zemalja zabilježena je krajnja razina progona, što je povećanje za 2 zemlje. Eksplozija nasilja očituje se u snažnom porastu broja kršćana koji bivaju izloženi fizičkom nasilju ili prijetnjama smrću. Open Doors zabilježio je 42.849 takva slučaja naspram 30.000 slučajeva godinu dana ranije. Također je porastao i broj crkvenih građevina koje su bile meta napada. Slično je s brojem kršćana koji su bili prisiljeni napustiti svoje domove. Takvih je slučajeva bilo 295.120 naspram 139.307 u prethodnoj godini. Na temelju tih podataka Open Doors dolazi do zaključka da je više od 365 milijuna kršćana, a to znači svaki 7. u cijelome svijetu, u 78 zemalja izložen teškom progonu i diskriminaciji. Vjerski progoni kršćana nisu zapravo nikada ni prestali. Oni su činjenica. Kršćani su i dalje najprogonjenija vjerska skupina. I dok se na afroazijskim paralelama i meridijanima kršćani otvoreno progone, na zapadu sve više postaje suspektno i opasno ispovijedati vjernost načelima naravnoga i kršćanskoga poretka. Vrlo brzo kršćanin može doći na udar kulture otkazivanja i biti proglašen širiteljem takozvanog govora mržnje. Vrijeđati kršćana je s druge strane dopušteno i poželjno. Tako je američki časopis Atlantic pred koju godinu Svetu krunicu opisao kao ekstremistički alat kojim se koriste tobožnji radikalni tradicionalni katolici. A čime nešto radikalno, poruka je jasna. Valjalo bi to kriminalizirati i staviti van zakona. Medijski prostor u Hrvatskoj prepun je primitivnih katolikofoba koji iskreno mrze sve što je vezano uz kršćanstvo. Svaki iskaz katoličke vjere koja je još pre 100-tinjak godina predstavljala zdrav razum zapadne civilizacije, jer je upravo kršćanstvo stvorilo zapadnu civilizaciju, danas se tretira kao napad agresivnih katolibana na temelje sekularne Europe. Iako bi se klečavce željelo prikazati kao one koji bi drugima nametali svoje zadrte stavove, istina je upravo suprotna. Katolikofobna bulumenta je ta koja bi drugima nametala svoju ideološku zatucanost i ograničavala ustavom zajamčeno pravo na slobodu vjeroispovijesti. Kao i na mnogim drugim područjima i ovdje u takozvanom novom normalnom imamo na djelu inverznu perverziju.